i to podhumski dio i dio iz Moršćeničke Drage. Dolazimo iz općine Jelenje, općina Moršćenička Draga. Volimo maškare i ove smo se godine maškarali u piliće. Poslušajte našu pjesmu i pogledajte naš ples. Pa zato smo i došli. Dobro vam došli. Najviše uživaju u ovom kostimu. Ma krasni ste, pilići, krasni ste! Dajte ih pozdravite jednim velikim aplauzom. Zaslužili su. Zaslužili su kao i sve druge grupe. A evo tko stiže nakon pilića. Stiže nam dječji vrtić Zamet Rijeka. Zašto mi mikrofon mijenja glas? Nema veze, stižu nam mali olimpijci. Vanessa!